Glava 16. Šaljite jaganjce gospodaru zemaljskom od sele do pustinje ka gori kćeri Sionske. Jer će biti kćeri Moapske na brodovima Arnonskim kao ptica koja luta otjerana z gnjezda. Učini vijeće narode, načini sjen u podne kao noć, zakloni i zagnane, nemoj izdati bjegunaca. Neka kod tebe borave izagnani moji Moabe, budi im zaklon od pustošnika, jer će nestati nasilnika, prestaće pustošenje i strijebit će se sa zemlje koji gaze druge. I utvrdit će se prijesto milošću i na njemu će sjedjeti jednako u šatoru Davidovu, koji će suditi i tražiti što je pravo i biti brz da čini pravdu. Čusmo za oholost Moaba vrlo ponositoga, za ponos njegov i oholost i obijest njegovu, laži njegove neće biti tvrde. Zato će ridati Moabac nad Moabcem, svi će ridati. Nad temeljima Kir Aresetskim uzdisat ćete jer su razvaljeni. I polja Hezebonska posušiše se i čokot Sabamski. Gospoda narodna potrše krasne loze njegove koje dosezahu do jazera i vijahu se po pustinji. Odvode njegove pružahu se i prelažahu preko mora. Zato ću plakati plačem jazerskim za čokotom Sabamskim. Zalijevat ću te suzama svojim Hezebone i Elealo, jer pjesma o ljetini tvojoj i o žetvi tvojoj pade. I nesta radosti i veselja s polja rodnoga, u vinogradima se ne pjeva ni podvikuje, vina u kacama ne gazi gazilac, učinih kraj pjesmama. Zato utroba moja ječi kao gusle za Moabom i srce moje za Kir Eresom. I kad se vidi da se umorio Moab na visini svojoj, ući će u svetinju svoju da se pomoli, ali ništa neće svršiti. Ovo je riječ što reče Gospod za Moaba davno. A sada veli Gospod govoreći, do 3 godine, kao što su godine najamničke, ološaće slava Moabova sa svim mnoštvom njegovim i što ostane, bit će vrlo malo i nejako.